A сега, дами и господа, нашиот специјален гостин, мојот драг пријател и професор, човекот што пред 15 години го најавив како Раде Шербеджиев. И еве тоа се оствари. Новопечениот македонец Раде Шербеджија. Dobar dan. Jel se čujemo? Čujemo. Poštovani gospodine predsjedniče Republike Makedonije, gospodine predsjedniče Akademije znanosti i umjetnosti Makedonije, uvaženi gosti, dragi prijatelji, velika mi je čast što stojim ovdje danas s vama zajedno. Što sam jedan trenutak, jedna sekunda ovih 1000 godina, 1000 godina kulture, 1000 godina ponosa, 1000 godina Makedonije, makedonskog naroda. Hramovi pamte. Hramovi pamte, ostaju vječni, čak i onda kad su srušeni. Zemlja na kojima su bili, na kojima su stajali, na kojima su propovijedali vjeru, nadu, duhovne zakone, blagost, poštenje, moral. Zemlja pamti. Važno je reći u ovakvim trenucima koji su svečanost sama, da i mi ljudi moramo biti bolji, da moramo pamtiti, da moramo slušati, gledati, pamtiti historiju i učiti se na našim pogreškama. Moramo shvatiti da smo svi ljudi isti, braća, bez obzira na vjere, bez obzira na rase, na jezike. Mi smo svi isti. I zato ću vam još reći jednu pjesmu velikog hrvatskog pjesnika Tina Ujevića, koja je moja religija i koja govori o pobratimstvu lica u svemiru. Ne boj se, nisi sam. Ima i drugih nego ti koji nepoznati od tebe žive tvojim životom. I ono sve što ti bje, ču i što sni, gori u njima istim žarom, ljepotom i čistotom. Ne gordi se. Tvoje misli nisu samo tvoje. One u drugima žive. Mi smo svi prešli iste putove u mraku. Mi smo svi jednako lutali u znaku traženja i svima nam jednako se divi. Sa svakim nešto dijeliš i više vas ste isti. I pamti da je tako od prastarijih vremena. I svi se ponavljamo i veliki i čisti ko djeca što ne znaju ni svojih imena. I snagu nam i misli drugi s nama dijele. I sni su naši sami zajedničkog vrela. I hrana nam je duša iz naše opće zdjele. I sebični je pečat jedan posred čela. Stojimo tako čovjek protiv čovjeka, u znanju da svi smo bolji, međusobni, svi skupa tuša. A naša krv i poraz svijeh u klanju opet je samo jedna historija duša. Strašno je ovo reći u oholosti, pa ipak sretno za očajničku sreću da svi smo isti u zlobi i radosti i da nam breme kobi počiva na pleću. Ja sam tamo negdje u nekom neznancu i na zvijezdi daleko je raspreden, a ovdje u jednoj niti u cvijetu ugaslom rasut u svijetu što jezdi. Pa kad ću ipak biti tamo u mojoj biti? Ja sam ipak ja, svojeglav i onda kad me nema. Ova si ono, ja živim i umirem u svijema, ja bezimeno ustrajem u braći.